pojave u svijetu oko nas mogu se mjeriti prebrojavati i uspoređivati stoga su se i u jeziku razvila sredstva pomoć kojih se te veličine količine i razlike mogu lako izraziti za iskazivanje intenziteta osobina i poređenje tog intenziteta u e, različitih pojava u mnogim su se jezicima razvila posebna morfološka sredstva e, komparacija u bosanskom se jeziku osobine dominantno iskazuju u pridjevima, tako da se u literaturi najčešće govori o komparaciji pridjeva. Mada pojedine oblike komparacije mogu imati i prilozi, imenice, pojedini glagoli, zamjenice i brojevi. Međutim, u mnogo manjoj mjeri nego pridjevi, zato ću najprije govoriti o komparaciji pridjeva. Pridjevi se tradicionalno definiraju kao riječi koje stoje uz imenice i koje govore od čega je, kako je i čije je ono što se imenicom označava. Sve gramatike koje uopće spominju komparaciju govore i o komparaciji pridjeva. Za komparaciju se može reći da ona obuhvaća sredstva e, za iskazivanje različitog stepena pojavljivanja osobine u dvaju ili više pojmova. U bosanskom jeziku postoje tri stepena komparacije, to su pozitiv, komparativ i superlativ e, i oni se mogu izraziti fleksijski, odnosno pomoću morfoloških sredstava pozitivom se izreče osobina pojma, a to je osnovni oblik pridjeva, na primjer crven komparativom se izriče da neko ili nešto se odlikuje nekom osobinom u jačem stepenu od drugih, na primjer crveniji, a superlativom se izriče da se neko ili nešto odlikuje nekom osobinom u najjačem stepenu među bićima ili predmetima koje poredimo, a koje imaju tu osobinu u nejednakoj mjeri, na primjer najcrveniji. U drugim jezicima svijeta mogu postojati drugi stepeni komparacije kao što su ekvativ koji bi na primjer za primjer crven bio nešto kao jednako crven ili crven kao intenziv koji znači nešto kao veoma crven aproksimativ što bi odgovaralo našem crvenkast te ekscesiv poput bosanskog precrven i slično važno je reći da se svi pridjevi ne mogu komparirati osim komparacije, pomoću morfoloških sredstava u jeziku postoji i tzv. analitička komparacija koja se postiže sintaksičkim sredstvima. Ona se postiže tako što se intenzitet osobine iskazane nekim pridjevom pojačava ili smanjuje pomoću komparativa manje ili više, odnosno superlativa najmanje ili najviše. Naprimjer, više hrabar, najviše hrabar, manje ljut, najmanje ljut i tako dalje. Kao što pridev brz ima komparativ brži i superlativ najbrži, na primjer automobil, tako i pojedini prilozi mogu imati nizove oblika kao što su brzo, brže, najbrže, na primjer voziti. Takve nizove oblika ne mogu imati svi prilozi, već samo prilozi za način, količinu i poneki prilozi za mjesto i vrijeme. Gramatski priručnici uopće ne spominju komparaciju imenica, ali u nekim radovima postoje naznake i postojanju te pojave stilski obilježenu komparaciju može imati, na primjer, imenica lopov, koja ima komparativ lopovniji i superlativ najlopovniji. Neke se imenice mogu upotrijebiti s prefiksom naj, tako da izgledaju kao da imaju superlativ, na primjer, najprodavačica, najprofesorca dalje. Superlativnost se kod imenica može izazivati i sintaksičkim sredstvima, na primjer konstrukcijama sa riječju nad ili konstrukcijama sa genitivom opće zamjenice svi. Na primjer, Pjesma nad pjesmama, čuda nad čudima, trener svih trenera, čokolada svih čokolada i slično. O komparaciji glagola malo se govori u gramatičkim priručnicima. Možemo konstatirati da se u savremenom bosanskom jeziku koristi superlativ glagola voljeti. On se tvori dodavanjem prefiksa naj na oblike glagola. Naprimjer, ja najvolim s tobom, ona je najvoljela čokoladu i slično u nekim izrazito stilski obilježenim kontekstima mogu se upotrijebiti i superlativni oblici zamjenica. Tako se u pjesmi romansa Miroslava Antića pojavljuju oblici najmoje i najtvoje. Jesu moje najmoje, jesam tvoje najtvoje. Što se tiče komparacije brojeva, ona je rijetka, ali možemo biti sigurni da se u stilski obilježenim kontekstima ponekad koristi superlativ rednog broja prvi. Na primjer, mi smo došli najprvi. O komparaciji na kraju možemo reći da je to značajna gramatička pojava, da je poznata još od prvih gramatičkih opisa bosanskog jezika, najbolje je opisana komparacija pridjeva. Činjenica je da je ona pridjevima i najvažnija, a i svi primjeri komparacije nepridjevskih riječi koje sam danas naveo, a koje nisu sve dio standardnog bosanskog jezika, nekako se mogu dovesti u vezu s pridjevima.